ξένο ζύγι, που σταύρο σε νοημαζί. Είμαστε στο ημαρτσιέλο, θα σε ψεθώ γετράζει. Dono do sao, u 20 prvivje. A te je ljuba gdje ste je od moga oka sakrili. Ma gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zaspali. Ja nisam teo tako da se rodim, ja nisam teo ovo. Loše mi je pravite me ponovo. Savršeno vidim, u savršenom mraku, kako nestaje mi sunca, daju ga na slamku. Nesove loše robe za tvoju dušu vijek. Dobro došao u 21. vijek. A gdje je ljubav, gdje ste je od Boga odgasatili? Pa gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zaspali. Ja nisam teo tako da se rodim, ja nisam teo ovo. Loše mi je pravite me ponovo. Pošaljite mi odgovor, da ne umrem u zabludi. Šta ću ja na svijetu tom gdje ima srca manje nego što ima ljudi? A gdje je ljubav, gdje ste od moga oka sakrili? Pa gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zaspali? Ja nisam teo tako da se rodim, ja nisam teo ovo. Loše mi je pravite me ponovo. Profesorce Gordana, Armin Bijedić, 10. učesnik za večeras. To je ta promjena, Armine, to je ta promjena. Prekrasno, savršeno. Večeras je bio savršen. Večeras je Bosna savršena. Večeras ljubim Edi Džeko. Koga i Džeku, a ljubim i Kenca. Ljubim, sve ljubim. Večeras ovo je bila, ovo je za mene bila jedna kulminacija i ja sam presretna. Večeras je stvarno bio savršeni. Ocjene za pjevanje za Armina, 10. Bijediću, pošto naša draga, cijenjena publika i glasači znaju šta je pjesma, pa ne glasaju za tebe, nego za ove koji bolje pjevaju. Ocjene za pjevanje, 10, 10, 10. Intonacija. Savršeno. Intonacija, 10, 10, 10. I scenski dojam. Scenski dojam, 10, 10, 10, pa sve čestitke.